lice Varaždina prošlog i ranijih stoljeća lijepo govori u prilog duha njegovih stanovnika. Oni koji su ga oblikovali bili su spremni uložiti novac i ugledom se založiti za što bolja rješenja, za dobrobit i ljepotu grada. U godinama kad se željeznica primakla našim krajevima, po nekim zapisima, Varaždinci postupaju proturječno svom odnosu prema razvitku grada. Josip Gorničić Brdovački piše: Zagorje samo, a pogotovo njegova metropola, Varaždin, bila je sve do nedavno prototip nekih talijanskih gradića za grčke ere, gdje se živjelo u izobilju i malo marilo za tekovine novijih iznalazaka, među koje su se brojile u drugoj polovici 19. stoljeća i željeznice. Tako se dogodilo za apsolutizma u bivšoj Austro-Ugarskoj monarhiji da je Varaždin svojom voljom ostao bez željezničkog spoja sa svijetom. Usporedbe pravca od Mađarske preko Varaždina do Pragerskog u Sloveniji i onog preko Čakovca govorile su u prilog gradnji varaždinskom stranom. Manje objektivni razlozi, više zahvaljujući varaždinskim purgerima, koji nisu dopustili bantuvati svoja polja i livade, pruga Pragersko-Načkaniža prošla je godine 1860. lijevom obalom Drave, dirajući Čakovec i Kotoribu. Varaždin će čekati 26 godina priključak na željezničku mrežu. Za vlakove su vrata grada Varaždina ostala do daljnjega zaprta. U međuvremenu pruge su putovale Evropom i našim krajevima, tamo gdje je odgovaralo onima koji su odlučivali, Beču i Budimpešti. I obrnuto. Varaždinska županija obnavlja godine 1868. nastojanja za gradnju pruge. Izgradnja željezničkih pruga u ovom dijelu naše zemlje započinje sredinom prošlog vijeka kada se grade 4 magistralne pruge. One su završene u nepunih 20 godina. Prvo je izgrađena dokolečna željeznička pruga od Beča prema Trstu i to prva dionica do Ljubljane 1849. godine, a zatim do Trsta 27. srpnja 1857. godine. Zatim i Budimpešta dobija spoj prema Trstu izgradnjom željezničke pruge od Budimpešte preko Načkaniže, Kotoribe, Čakovca na Pragersko. Zagreb dobiva željezničku prugu 1862. godine izgradnjom veze na prugu Beč-Trst od Zidanog mosta preko Zagreba do Siska. Nakon Austro-Ugarske nagodbe i Budimpešta želi da ima izravni izlaz na more, te gradi prugu od Drave, od Đekenješa preko Koprivnice, Zagreba i otvore za promet 1870. godine. Ta pruga se od Karlovca nastavlja do Rijeke 1873. Time su svi magistralni pravci u ovom dijelu monarhije bili riješeni. Međutim, ostaje ovo prostorno područje bez željezničke veze, unutar koje se nalazi uglavnom zagorski kraj i on svoje pitanje željezničkih pruga mora rješavati prugama sekundarnog značenja, tj. prugama takozvanim vicinalnim prugama. Te pruge, međutim, nisu imale one parametre koje su bile potrebne za glavne pruge, no vodilo se računa da u ravničarskim krajevima imamo parametre koji odgovaraju tima prirodnim karakteristikama terena. Do trenutka tiskanja voznih redova, ugradnje svih tih blještavih željezničkih uređaja i prodornog zvižduka lokomotive, prošle su godine. Dovršivši osnovni plan izgradnje pruga, Ugarska nije imala interesa ni sredstava za sporedne i njima pobočne pruge. Akcionar ugljenokopa u Konščini i lječilišta u Krapini, Mirko Plemeniti Josipović, zatražio je potkraj godine 1883. od Ugarskog ministarstva koncesiju za izgradnju željezničke pruge Čakovec, Varaždin, Zabok, Zaprešić i pobočne Zabok, Krapina.
Zakonski članak o izgradnji Zagorske željeznice potpisao je car Franjo Josip 18. lipnja 1884. Josipović osniva dioničarsko društvo. Ugarsko ministarstvo komunikacija obavijestilo je Bana Hrvatske 23. lipnja 1885. da je za zagorsku prugu podijelilo građevinsku dozvolu. Upornost Josipovića i povjerenje dioničara dobili su izraz u naravi. Godinu dana nakon polaganja temeljnog kamena za kolodvore u Zaboku i Krapini, pruga je bila izgrađena. Hrvatsko je Zagorje slavilo. 4. rujan 1886. određen je za dan službenog puštanja pruge u promet. Već 23. srpnja Varaždin je svečano ispraćao prvi vlak prema Budinšćini. U toj su se postaji spojili graditelji iz pravca Varaždina i Zagreba. U suradnji sa članovima Radničkog kulturno-umjetničkog društva željezničara iz Varaždina, Ivo Mikac, podsjećamo se ugođaja koji je u ranijim desetljećima vladao na Zagorskoj željeznici. Krećemo prema Budinšćini. Narodne novine od 26. srpnja 1886. izvještavaju. Svečani izlet u slavu dovršenja Zagorske željeznice Zaprešić-Varaždin. U 2:30 krenu vlak u svirku glaspe prema Budinšćini gdje se je zaključna svečanost obaviti imala. Mimogred napominjemo da je svečani vlak bio opterećen i dobrom kapljicom vina i dobrim zalogajem pečenke, da su vatrena kola na svakoj štaciji stajala, te se putnici krijepili da se na valjujućoj žegi lakše odoli. Kud je vlak prolazio, izlazio je narod na hrpe da to čudo vidi, a naše seljanke skrštale su ruke čudeće kakav je to vlak danas gdje makina fućka kao da muzika svira. Temeljita priprema gradnje objašnjava kratko vrijeme od početka do završetka radova. Između Zaprešića i Varaždina vlak je krenuo nakon nepunih 15 mjeseci gradnje. I ovom najtežom brdskom dionicom između Budinšćine i Varaždinskih Toplica, s koje je za gradnje javljao Varaždinski glasnik. Varaždinci dolaze kolima i pješice gledati kako se na Brijegu, gdje je stajala Gregurekova kuća, prodire zemlja, da danas sutra parostroj uzmogne juriti u Zagorje. Ima se odstraniti Brijeg 23 metra visok. S gradilišta je krenuo dobar glas o sposobnosti domaćih radnika. Narodne novine nastavljaju. U 5:30 dojurio je vlak u opredeljeno mjesto Budinšćinu, to jest mjesto gdje su se tračnice iz Varaždina i Zaprešića kod polaganja sastale. Stari čavli budu izvađeni, a novi zabijeni, i to po prisutnih odličnicih. Pod zelenom sjenicom našlo se veliko društvo iz Varaždina i okolice da današnji svečani akt kapljicom domaćeg rujenca blagoslovi. Prvu zdravicu reče presvijetli gospodin veliki župan Radoslav Rubido plemeniti Zihi u čast Mirka plemenitog Josipovića kao začetnika dijela što je danas dogotovljeno. Pismo, tisak i napredak u prometnom povezivanju ponajviše su pridonijeli ukupnu napretku.
Željeznička pruga Hrvatskim Zagorjem, uza sve nedostatke, unijela je dijelove najsuvremenijih prijevoznih dosega u područje kojim često nije prohodila ni osmišljeno položena cesta. To je moralo donijeti napredak. Promet je u prvim godinama bio ograničen na 2 mješovita vlaka, koji su prosječnom brzinom 20 km/h kretali u oba smjera. Sve do godine 1918. više službeničko osoblje bili su uglavnom Mađari. Konjšćinski ugljenokopi ponajviše su nadahnjivali upornost Mirka plemenitog Josipovića. Željeznica je unaprijedila razne oblike i mogućnosti života. Željeznica je poduprla sve oblike turizma, posebice za zagorska termalna lječilišta. Koliko su gizdavo bili odjeveni šefovi postaja i prometnici, toliko su bili skromni pragovi, tračnice, ono što je mjera vrijednosti pruge. U Zaboku, velikom čvorištu zagorskih željeznica, lokomotive su se krijepile svim što je bilo neophodno za nastavak putovanja. U tim je ložionicama i radionicama odgojeno mnogo vrsnih stručnjaka. Nerijetko su ovdje udahnjivane nove snage za kretanje i sasvim iznemoglim strojevima. Ti su radnici istodobno postajali čvrsto jezgro naprednih gibanja koja su se u tom vremenu budila u željeznici. Lokomotive što ih predstavljamo daleko su savršenije od prve generacije parnjača koje su vukle vlakove zagorskim prugama. Tada, na samu početku, bile su to lake tender lokomotive na 3 kotača, teške svega 35 tona. Snagu im je davao lignit s 2500 kalorija. Tako pothranjene, jedva su brzinom dobra hodača, 15 km/h, izvlačile bezazleno natovarene kompozicije uz 17 promila strm uspon između Budinšćine i Varaždinskih Toplica. I takva željeznica s osobinama vicinalne i odgovarajućim voznim parkom bila je prometni skok prema suvremenosti. Kada govorimo o Zagorskoj željeznici, koju obično nazivamo prugu od Zaprešića do Varaždina, odnosno Čakovca, sa odvojkom do Krapine, tada treba spomenuti da je to jedna od prvih sagrađenih pruga u Hrvatskoj i da prelazi kroz područje koje nije imalo prirodnih uvjeta za razvoj drugih transportnih grana osim cestovnog saobraćaja. Zbog toga njezinim puštanjem u promet stvoreni su uvjeti za jedan snažni privredni razvoj ovoga kraja. Naravno, taj razvoj je ispočetka bio dosta skroman, kasnije znatno veći, da bi u poslijeratnom razvoju Novoj Jugoslaviji dobio puni zamah. Uz prugu, čim je pušteno u eksploataciju, počeli su da niču industrijski objekti i to pretežno građevinske, prehrambene i tekstilne djelatnosti. Mislim da je posebni utjecaj željeznica odigrala na brži razvoj rudarstva ovoga kraja. Poznato je da su nakon otvaranja željezničke pruge značajan razvoj doživjeli krapinski ugljenokopi, konjšćinski, zlatarski, zatim u Murskom Središću, a poznati su i rudnici u Golubovcu i Ivancu. Samo 10 godina nakon puštanja u promet ove pruge
Njome se prevozilo oko pola milijuna putnika, a i značajne količine su prevezene i robe. Upravo zahvaljujući i ovoj pruzi, poljoprivredni viškovi sjeverozapadne Hrvatske mogli su se izvoziti i u ostale dijelove naše zemlje, pa i izvan granica naše zemlje. Pobočna pruga Zabok-Krapina, duga 16 km, službeno je u prometu od 4. rujna. Glavna, Čakovec-Varaždin-Zabok-Zaprešić, duga 99 km, također, s tim što je odsječak Čakovec-Varaždin zbog mosta preko Drave otvoren 12. prosinca 1886. Narodne novine pišu. Dan 18. veljače 1886. stajat će zlatnim slovima upisan u kulturnoj povijesti trga Krapine, te duševne metropole prekrasnog nam Zagorja. Davno iščekivana i žuđena zagorska željeznica, koju preko 2 decenija željno izgledasmo, izgrađena je od Zaprešića do drevne i ponosne kolijevke Čeha, Leha i Meha grada, a Zagorje je time spojeno modernim opčilom s cijelim kulturnim svijetom. Krapina je iskoristila dolazak radnog vlaka 8 mjeseci prije službenog čina, proslavila veliki događaj. Svečanost se prenijela na ulice grada, glazba je svirala na glavnom trgu, pucalo se iz mužara, svetkovalo do kasno u noć. Nastavljamo prugom Zabok-Gornja Stubica. Veleposjednik Ivan Obat iz Zagreba zatražio je godine 1907. od ugarskog ministra predkoncesiju za njenu izgradnju. Pošto je smjerao voditi prugu dalje od Gornje Stubice put Zagreba, nekoliko puta je odgađana suglasnost. Koncesija je izdata istom godine 1914. a gradnja je završena usred rata i pruga duga 12,9 km otvorena je prometu 19. studenog 1916. godine. Iz Varaždina nas put vodi još neposjećenim krakom pruge dugom 34 km do Golubovca. Kraj Ivanca, Lepoglave i Golubovca, s vetreničkim i viničkim kamenom pjeskarom, obilje hrasta, bukve i kestenova drveta, cink u Kuljevčici, ponajviše visokokalorični golubovečki ugljen, jedva su dočekali priliku za priključak na željeznicu. Belgijski inženjer Hippolyte Legros predložio je ugarskom ministru komunikacija gradnju pruge Varaždin-Golubovec godine 1885. Carsko rješenje o izdavanju koncesije uslijedilo je 1886. Legros je odmah osnovao dioničko društvo Varaždinsko-Golubovečke vicinalne željeznice. Gradnja se otegla do listopada godine 1890. Planovi o mogućem nastavku gradnje dalje od Golubovca i spajanju s prugom Zabok-Krapina spotakli su se o zagorske brege i ne manje papirnate labirinte. I mi smo došli kraju pruga kojima se po prvi put pred 100 godina, a pobočnima i nešto kasnije, prvi put oglasio Zagorski cug. Sa zakašnjenjem, ali je ubrzao životne tokove i pridonio razvitku cijelog područja.
Željeznica je dala krila industriji. Radnici Tivara, današnjeg Varteksa i drugih industrija postaju organizirana snaga. Sindikat i komunistička partija imali su u željeznicama u svakoj prilici pouzdan oslonac. To je osobito došlo do izražaja u danima narodno-oslobodilačke borbe. Treba reći da je Komunistička partija Jugoslavije, odnosno Komunistička partija Hrvatske, već od prvih dana pripremala željezničare. Ja ću samo da spomenem da je u ožujku 1940. godine Josip Broz Tito zajedno sa Rade Končarom sazvao u Zagrebu savjetovanje svih željezničara Jugoslavije. I na tom savjetovanju donesene su odluke o stvaranju čvrstih organizacija na željeznici. Ovo je prigoda da se kaže nešto malo više i o jednom dijelu povijesti zagorske pruge, povijesti koja se tiče narodno-oslobodilačke borbe. Osiguranje željeznice bilo je vanredno veliko. Prema svemu sudeći, okupator je nastojao da osigura sebi slobodnu prugu, miran rad, pljačku i da iskoristi tu prugu u čisto vojne svrhe. I unatoč tako velike straže, unatoč svega toga, željezničari su od prvih dana oslobodilačkog rata nastojali da se uključe i bili zapravo sastavni dio narodno-oslobodilačke borbe. Zahvaljujući organizacijama na pojedinim stanicama, evo kao što je Zaprešić, kao što je Zabok, kao što je Varaždin, Čakovac i tako dalje, mi smo imali već od prvih dana 1941. godine akcije, rušenje vlakova, rušenje pruge, sipanje pijeska u ležaje, radnici koji su popravljali lokomotive, koji su popravljali vagone i tako dalje, oni su također imali prilike da sabotiraju, da onemogućuju, da koče razvitak, odnosno da koče rad željeznice. Često se dešavalo tako da je u akcijama koje su bile organizirane po 500 mjesnih seljaka sudjelovalo zajedno sa željezničarima, zajedno sa partizanima u rušenju pojedinih pruga. Mi znademo da je, recimo, kad se pojavila 32. divizija na tom terenu, da je 32. divizija zajedno sa željezničarima, zajedno sa mjesnim žiteljima u toku rata uništila oko 109 km pruge, da je uništila oko 6000 telegrafskih stupova i tako dalje. Zanimljiva je činjenica i to da su kod tih rušenja pruge često puta sudjelovali mjesni žitelji, da su oni danju pomagali, odnosno bili primorani da obnavljaju, da grade tu prugu, a noću su je zajedno sa željezničarima rušili. Trebam da kažem još i to da su željezničari koji su sudjelovali mnogi tragično završili. Jedan dio ih je završio u logorima u Jasenovcu ili u Lepoglavi. Jedan dio je otišao u partizane, no u cijelosti oni su dali najveći koliko su mogli obol svojoj borbi. U Lepoglavi je spomen ploča jednom od mnogih boraca, Ivanu Mikcu, glavnom organizatoru Narodno-oslobodilačkog pokreta na željezničkoj stanici u Varaždinu. Po njemu današnje kulturno-umjetničko društvo željezničara u Varaždinu nosi ime. Život je izgubio pred sam kraj rata. Poslije oslobođenja, željezničari i radnici koji su se junački borili s neprijateljem za minula rata, jednako su zdušno zapeli i osposobili zagorske pruge za vožnju. Ni industrija, ni gradsko stanovništvo, posebice u Zagrebu, ne bi mogli uredno raditi bez zagorskih radnika putnika, neophodna ugljena. Osnovne značajke rada zagorskih željeznica, odnosno ovih pruga kojima je riječ, koje ove godine slave 100-godišnjicu, u uskoj su vezi s razvojem poslije rata, dakle jednim dinamičnim razvojem industrijskim, i mi bilježimo poslije rata negdje do 65. do 66. maksimalni rad na ovim prugama. To se naročito odnosi na prugu Zaprešić-Varaždin-Čakovec. Taj rat je dostigao svoj maksimum, što sam rekao, u 65. godini, tako da su i kapaciteti željeznički postali jedan od limitirajućih faktora.
Iza 67. godine bilježimo jedan nagli pad, a on je uvjetovao u stvari poznatim mjerama, ukidanjem zagorskih rudnika dolazi do velikog opadanja željezničkog prijevoza na ovom dijelu. Iza toga rat se odvija po prilici sa nekim manjim oscilacijama na istoj razini do 82. kada na sreću bilježimo ponovno jedno ovako dinamičnije razdoblje pa sve do danas. Što se tiče daljnjeg razvoja koji je srednjoročnim planom razvoja zacrtan, odnosno društveno-ekonomskim razvojem Socijalističke Republike Hrvatske, i bila bi prava šteta da se bar ona sredstva koja su u vrlo minimalnim veličinama planirana da se ne ostvare zbog toga jer bi na taj način željeznica u cjelini, pa tako i ove naše zagorske pruge koje su inače do sada su zaostajale u razvoju, došle u još složeniju situaciju. Zbog toga očekujemo da će i šira društvena zajednica shvatiti suštinu i shvatiti da je željeznica ipak kičma prijevoza i na taj način i odnositi se u pogledu ulaganja. Parne lokomotive vjerno su služile svrsi. Ugrađivale su u skladu sa sposobnostima svoj obol u održavanje prometa. Brži i udobniji motorni vlakovi unose u zagorske željeznice nove brzine i udobnost. Došlo je vrijeme rastanka. Smjena tehnologija. Godine 1983. i posljednje su parne lokomotive s ovih pruga krenule na slijepe kolosijeke, u muzeje, željezare. Draž čađavih ložionica, zvukova što i samo parnjača zna proizvesti, zamijenili su dizel depoji, sve što ide uz te savršenije strojeve. Nas film vodi na drugu ishodišnu točku zagorske pruge, u Čakovec. Ovaj lijepi grad, u kojem se danas sretno susreću novogradnje i stariji dio grada, središte Međimurja, prvi je na području Hrvatske koji je dotakla željeznička pruga. Bilo je to još godine 1860. kada je pruga Pragersko-Čakovec-Kotoriba, Budimpešta, prošla ovuda i kada je Varaždin produžio čekati na priključak punih 26 godina. Spoj do Varaždina, dug 12 km, dospio je ovamo 3 mjeseca poslije otvaranja pruge Varaždin-Zaprešić zbog radova na mostu preko Drave. Prolazak pruge bio je poticaj ubrzanu razvitku grada i kraja. Prugu već dočekuju prvi industrijski pogoni, a s njom se utemeljuju novi. Čakovečka tvrđava, danas povijesni spomenik, okupljala je oko sebe stanovništvo kroz stoljeća. O njenu sjaju i relativnom bogatstvu grada s uvažavanjem je izvještavao još Evlija Čelebija, koji po sultanovu nalogu posjećuje bana Nikolu Zrinskog. U prerastanju u današnji suvremeni grad s tekstilnom, metalnom, kožarskom, prehrambenom i grafičkom industrijom, velikim građevinskim kombinatom, Čakovcu je znatno pridonijela uloga željezničkog i cestovnog čvorišta. Tako poletno gospodarsko središte ima goleme potrebe za razmijenom roba. Ulazeći u današnjicu zagorskih željezniča u Čakovečkom čvoru, vrijedno je kazati: gotovo svi uređaji s kraja prošlog stoljeća, što smo ih vidjeli u povijesnom dijelu, osim parnih lokomotiva, još uvijek su u uporabi. Krećemo prema Varaždinu, kroz suvremenost.
Načiniti kapitalni remont na kratku odsječku pruge od Čakovca do Varaždina dio je tog golema i skupa posla na uravnoteženju mogućnosti u sklopu cijelog prometnog sustava zagorskih željeznica. Brzine, osovinske pritiske, propusnu moć, konačno ukupni učinak i unosnost prijevoza ograničavaju najslabije točke sustava. S obzirom na visinu cijene svakog dijelića ugrađena u željeznicu, takav nesklad zacijelo ima najvišu cijenu. Motorni su vlakovi unaprijedili prijevoz putnika. Udobniji su i unatoč mnogim ograničenjima brzine na 40 km/h brži. Zagorske željeznice, kilometarski kratke, prevoze gotovo petinu ukupnog broja putnika na željeznicama u Hrvatskoj. Ovako je svakodnevno u Varaždinu, ali i svim većim mjestima duž ovih pruga. Industrija, škole, ukupni život Krapine, Zaboka, Čakovca, Bedekovčine, Oroslavija, da i ne spominjemo Zagreb, teško se mogu zamisliti bez tisuća ljudi što dnevno dolaze iz mjesta što teže toj pruzi. Cijenu vremena što ga ti ljudi izgube na putovanjima brzinama diližansi lako je prepostaviti. Savremena željeznica je ona koja po svojoj koncepciji i opremljenosti odgovara svim uvjetima i zahtjevima privrede i građanstva u datom trenutku. Kod nas to nije slučaj. Kod nas željeznica, čija modernizacija traje već 20 godina od 66. godine, nije uspjela da u tih 20 godina sustigne sve one potrebne elemente i zahtjeve da bi opsluživala privredu, da bi bila glavni kopneni prevoznik putnika i tereta. Dakle, put pred tim da se dohvati savremena željeznica i da postane je još dalek i kao i sve na željeznici traje dugo i trajaće još narednih 10 do 15 godina. Što se tiče pak zagorskih pruga, to su pruge na kojim se odvija mali rad, oko 1.100.000 tona, ali veliki broj putnika i to je svakako zadatak koji mi sebi postavljamo, da i ove željeznice trebamo modernizirati i svesti na nivo koji odgovara 20. stoljeću ili barem njegovom koncu. Još godine 1901. Varaždin ima manju tvornicu Vrpci, koja je do danas izrasla u golemi Varteks. Na ovom motrilištu provesti vrijeme pred radnu smjenu dovoljno je za uvid koliko i kako ljudi putuju. Podsjetiti na druge varaždinske industrije, Vis, ljevaonicu, koku, škole raznih stupnjeva. Varaždin je grad u koji se slijeva mnoštvo stanovnika iz okolice i kreće domovima. Uz sav ovaj pogon autobusa, osobnih automobila, bicikla, većina ipak završava na mjestu s kojeg kreću vozila koja preuzimaju mnoštvo putnika. Beži Janke, cuk ti po pegel, ponavlja se ovim putnicima svakodnevno. Pola života u vlaku, kao đaci, kao odrasli ljudi, sve do mirovine. Kakve su to onda sporedne pruge? Za ove ljude, industrije i željezničare koji na njima rade, zagorske su pruge od prvorazredna udjela u životu. Zagorske pruge imaju veliki značaj za sjeverozapadnu Hrvatsku, posebno u putničkom prometu. Mi prevezemo
preko 1.100.000 tona robe i preko 7,5 milijuna putnika godišnje. Svi mi zajedno nastojimo da zadatke koje se pred našu radnu organizaciju postave izvršavamo i naši radni ljudi čine velike napore da se svi zadaci izvrše kako su u planu predviđeni. Za naše područje trebalo bi osigurati nekoliko četverosovinskih putničkih vagona radi kvalitetnijeg i urednijeg prevoza putnika. Pod konac svibnja 1986. godine biti će dovršen kapitalni remont pruge od Koprivnice do Varaždina i time ćemo postići brzinu od 100 km/h i osovinski pritisak od 20 tona. Trebalo bi dovršiti kapitalni remont pruge od Varaždina do Čakovca u dužini od 12 km, zatim ojačati prugu od Zaboka do Krapine i od Zaboka do Gornje Stubice. Zatim također bi trebali da ojačamo prugu od Čakovca do Lendave i od Varaždina do Golubovca. Prošlost i budućnost u željeznici ne razdvajaju se u skokovima. Tako zagorskim prugama i danas traju ožiljci manjeg značenja nametnuta nazivom vicinalna i nebrigom Mađara njome su gospodarili kao svojom, iz nje korist izvlačili, prikazivali da gube, a vraćali joj kao tuđoj. Povijest nije bremenita primjerima tuđina koji su gospodarili na dobro domaćina. Iz Varaždina prema Golubovcu. Golubovečki i Ivanečki ugljenokopi izvezli su ovom prugom već godine 1901. 58.000 tona ugljena. Danas su tereti s ovog kraka pruge drukčiji. Zadovoljstvo je željezničarima pokazati novu zgradu skladišta u Ivancu. Izraz je života privrede. Ugljenokopi su dobili nasljednike. Marljiv svijet upregne u posao ono s čim raspolaže. Ugljen više ne kreće iz Ivanca, ali ovdje se dnevno utovari 6 20-tonskih vagona pjeskom iz pješčara Lepoglavskog IGM-a. Postojanost namjere rađa korisnim plodovima. Zamalo, pa sve što je na kolodvoru u Ivancu vidljivo, osim putnika, navršit će 100. Ni mađarske željeznice nisu im neodržavanjem dokrajčile život, ni prometna politika bivše Jugoslavije. Valjda po onoj imaš nešto, a neki nemaju ništa. Na ove pravce skrenulo je vrlo malo sredstava. Politika kratkovidna gospodara koji nije pitao otkud ćeš uzimati kad i oni koji daju nešto presahnu. Ugljenokopi su zamrli, rodila se industrija. Daje života željeznici, ova joj uzvraća najpovoljnijim cijenama kopnenog prijevoza. Ivanec, središte općine od 43.000 stanovnika, ima i svoju industrijsku zonu. Tu su se poredale Prvomajska, Itas, Rade Končar, Drvodjelac, Varteks, Jedinstvo, Vis, Tvornica obuće, Ivančica. Ovdje teže razvitku koji potiče željeznicu na ostvarenje onoga što najavljuje unapređenja prometanja ovim krajem. Ovdje su se punile 100 vagona ugljena. Spomenik je to ne tako daleke prošlosti, kad je Ivanečki ugljen bio na cijeni. Neka stoji. Tko zna što će geolozi jednog dana kazati. U naselju Lepoglava od nekoliko proizvodnih organizacija najveći je korisnik željezničkog prijevoza industrija građevnog materijala IGM. Osim za zimskih mjeseci, s ovih kolosijeka otprema se mjesečno od 300 do 600 vagona dijabaza cijenjene kakvoće.
Drveno skladište sačuvano od 1890. potvrđuje koliko ovdašnji željezničari znaju cijeniti ono čime gospodare, služi svrsi. Nastavljamo prema Golubovcu. Nezaštićeni putni prijelazi stalna su opasnost. Na dionici dugoj 34 km od Varaždina do Golubovca ima ih 40-ak priznatih. Ovi neposredno iza Lepoglave. Već su mnogostruko naplatili postavljanje odgovarajućih sigurnosnih uređaja. Ovuda ne prolazi mnogo vlakova, ali nesreće se događaju obrnuto razmjerno pretpostavkama. Prije rata, kada su autobusi bili malobrojni, jedan se tu sudario s jednako rijetkim vlakom. Od Lepoglave smo krenuli u brdsko područje i uspone s granicom dopustivog. U klancu su kamenolomi koji ga cijela prašinom obijeliše. Prvi je industrije građevnog materijala, a 3 u nastavku pripadaju golubovečkim ugljenokopima. Organizacija je zadržala ime, iako s ugljenom više nije ni u kakvoj vezi. Pruga i cesta imaju što ponijeti i unijeti u ovaj kraj. Koriste ih privreda i stanovništvo prema vlastitu uvjerenju o prednostima. Kod tereta trenutno Jezičac prelazi zamalo u korist željeznice. Nekada su ovdašnji ugljenokopi punili 50 do 60 vagona dnevno. Sada, pored putnika, osoblje ove postaje na kraju pruge u Golubovcu ponajviše zaokuplja utovar kamena. Dnevno to je oko 250 tona. Tko zna kako bi izgledao taj promet i bez ugljena da su se ostvarili planovi probiti ova brda i spojiti se s prugom Zabok-Krapina. Ovdje je kraj pruge Golubovec koja je bila projektom predviđena da ide do Velike Vesi, međutim ovdje smo još zauvijek ostali. Putovanje se nastavlja. Cug je stal tam gdje su mu odredili pred 100 let. Od Varaždina prema Zaboku kroz suvremenost. Varaždinom se moralo prohoditi od davnine. Ovuda su vodili putovi još u rimsko doba, od sjevera prema jugu i zapada k istoku. Prometni mu je položaj mnogo pridonio u stjecanju bogate povijesti i materijalnih dobara. Danas grad nema ni cestovne, ni željezničke prometne veze s ostalim krajevima, primjerene potrebama i mogućnostima područja kojem je središte. Sve do Budinščine redaju se ograničenja brzine. Ni dopušteni osovinski pritisak nije u skladu s mogućnostima pruge od Budinščine prema Zaboku. Usponi na ovom dijelu ostali su trajna dionica uspora. Konjšćina. Nema ugljena. Elektrana radi na plin. Kolosijeci za prihvat tereta postali su čekaonica vagonima za popravak. Mijenja se namjena. Svrha postoji. Kad jutra još nesvano u očima radnika, studenata, učenika, putnika, dok još umjetnošću stalno korisnika vlaka prenose dio sna iz kreveta u neki nepouzdani, ali poluugodni nastavak u vagonu, trenutak je kad mnogima ponešto nedostaje. Tad se ljudi koji ih krijepe rakijicom pojavljuju i dijele svakome potrebni obrok. Zajedničko je trajanje, svi se poznaju, vlada uzajamno razumijevanje i poštivanje. Okrepljeni bi možda radije popili čaj, kavu. Jednog dana ući će i to u vlakove.
Na bokovima pruge često nailazimo na manje ili veće tvornice. Najbrojniji su proizvođači građevinskog materijala, sami idealni tereti za željeznicu. Izgledi da ih samo cementara u podrutama odjednom gotovo udvostruči govore, kad je riječ o modernizaciji ovih pruga, o ulaganju u ono što sigurno vraća. Sljedeće zaustavljanje je u Budinščini. Budinšćina. Ne dolazi više ugljen iz Zajezde, tereta je manje, no putnika je uvijek mnogo. Danas je manje onih što ih ostaje samo nekoliko sati noći za boravak u vlastitu domu. Dovoze se do kolodvora biciklima, mopedima, automobilima. Povećali su vrijeme za osobni život. Ipak, mnogi se prisjede znanca, susjeda, koji za putovanje i posao utroši dnevno po 13, 14, a neki i više sati. Klimate glavom, a poznavalac prilika kaže, jel, a kaj bi da nema cuga? Bi peške hodili. Budinščina je početna točka dijela pruge do Zaprešića, osposobljena za brzine do 80 km/h. Naprijed najboljim odsječkom zagorske pruge. U Zlatar Bistrici pomagala s kojim željezničari upravljaju prometom ubrajaju se u suvremeniji razvoj. Vratimo se korijenima. Bicijalne željeznice bile su vrlo jeftine u gradnji, jeftinije čak od cesta. U Hrvatskoj ih je u posljednja 2 desetljeća prošlog stoljeća sagrađeno oko 1000 km. Ugarska vlada je poticala njihovu gradnju jer ih je preuzimala na korištenje svojim osobljem i sredstvima, a prihod se dijelio na pola. Primjereno tome bilo je slabo održavanje jer je tako posao bio još unosniji. Putujemo u čvor Zabok. Kraljevina Jugoslavije pokazala je malo razumijevanja za potrebe tih pruga, pa Trgovačka komora održava 1939. stručnu konferenciju o izgradnji željeznica u Hrvatskoj. Iznose se podaci da je od 3.377 milijuna dinara uloženih u Kraljevini Jugoslaviji za izgradnju željeznica od 1920. do 1936. godine na Hrvatsku, Dalmaciju i Slavoniju otpalo svega 6,8%. U međuvremenu stižemo u Zabok. Putnici današnjim zagorskim prugama još uvijek trpe propuste nanizane u vrijeme nastajanja i prvih desetljeća postojanja. Poratne godine prošle su u znaku osposobljavanja pruga za uspostavu prometa. Slijedi niz poznatih zahtjeva postavljenih pred željeznicu u godinama neimaštine. Potom željeznica preživljava eksploziju automobilskog prijevoza i na kraju, kad zagorski ugljenokopi posustaju u utrci s naftom, za ovu prugu ima vremena. Uz vlak, na čvorištima, između vlakova, na čekanju, živi mnoštvo svakodnevnih putnika. Vlak opjevan, spominjan u literaturi, poznat je po strpljivim putnicima. Uz njega i u njemu imaju drugi dom. Vjeruju, bu bolje. I jest bolje. Vlak je otvorio vrata već za prvih dana postojanja razvitku industrije. Prometna infrastruktura pretpostavka je smislu otvaranja velikih pogona, posebice kada je riječ o tekstilnoj industriji, kakva se u Zaboku i nedaleku Oroslavju zarana razvila. Ni na trenutak ne prestaje simfonija što odjekuje duž pruga. Orkestar,
u kojem dio instrumenata slavi 100. obljetnicu, a manji prve mjesece sudjelovanja u zajedničkom poslu svirkom ponekad zasmeta i korisniku bez sluha. Samo kad nešto zapne, Zagorec ne stigne na vrijeme do točaka okupljanja duž ovih pruga. Kad se prorijede radnici u strojeve, klupe u učionicama, sporedna pruga pokaže koliko je to samo prividno. Na čvorištima, kakvo je u Zaboku, ponajbolje se vidi koliko se automobil i vlak nadopunjuju. U međuigri ima posla za sve koji putnika žele uslužiti, koji znaju koliko je putnik dobar potrošač. Nisu to mjesta na kojima putnik jednom dođe i baš te briga. To su sve stari znanci od kojih treba i sutra živjeti. Valjda i zato ovdje, pred picom i roštiljem, nisu ustuknuli fileki, čušpaj, gulaš, bažul. I s ponosom su pretpostavljeni u jelovniku. Tko što voli. Uz kolodvor u Zaboku, na malom prostoru, putnik će naići na svakovrsnu ponudu. Od svježih sadnica do ribe. Mala lekcija trgovini velikih želja što i kako se zacijelo unosno posluje na prometnim čvorištima. Treba posegnuti za poslom tamo gdje se nudi. Možda to sve može biti i izglednije, ali služi svrsi i koristi ljudima. Pruge u ovim krajevima nisu duge, ali ponekad treba predahnuti, a i prenoćiti. Željezničari će se rado odreći udobnijeg odmorišta, bude li to cijena za unapređenje uvjeta rada na prugama na kojima za vožnje nema predaha ni kondukterima. Kažu, to vam je kao na tramvaju, jedni silaze, drugi ulaze, nikad kraja. Motorni vlak za Oroslavlje, Stubičke Toplice, Donji Gornji Stubicu, stoji na 4. kolosijeku. Radnim danom i više od 20.000 putnika prevezu vlakovi na svim kracima zagorskih željeznica. To je zajamčena publika. Na svakom pravcu razvitak naselja i privrede obećava osvježenje i u tonama tereta. Nas put vodi u Gornju Stubicu. I sama vožnja zagorskim krajolikom nagrada je oku putnika. Postaje mu jasno zašto se ovdje od mila najčešće govori u umanjenicama. Kome treba, uz njega je. Dok god nalazi opravdanje svojim putovanjima, znači isplati se. Tko bi mrzla zimska jutra i gužve putnika, vrelinu ljeta i prijekore podnosio uz "a ne isplati se". Zbog jednog od prvobitnih ciljeva dolaska vlaka u ovaj kutak, toplih voda Stubičkih Toplica, i danas tisuće putnika svrnu ovamo. Pravi je okus izleta Zagrepčanima poći cugom v Stubake. Putovanje dovoljno dugo za razmotati zavežlje i pojesti pohance, zaliti ih. Zemljoposjednik Obad nije istrajao, ni mnogi kasnije. Zagrebačka gora ostala je neprobijena. Vlak nije sa sjevera postao nastavak zagrebačkog tramvaja. Na ovom kraju završna mu je točka pred dvorištem tvornice Stubičanka. Na završetku pruge je mnogo što kao na početku stoljeća, samo pomalo oronulo. Novi pravac, od Zaboka prema Krapini. Oznake ograničenja brzina već su zastarjele. Na završetku našeg snimanja, pred ljeto uoči 100. rođendana, na dijelu Zabok-Krapina brzina je ograničena na 30 km/h. Pošto je sadržaj mogao slutiti, svečar će za cijelo preživjeti poklon. Na ovom je dijelu pruge zbirka tračnica kojima bi se podičio mnogi muzej.
ujedno i slutnja podmlađivanja. Ophodari koji znaju dušu svakom pedlju pruge lako će vam potvrditi istinu. Uštede u gradnji višestruko plaćaš u uporabi. Na razne načine, ali najčešće su placi isti. Teškoća koliko hoćeš. Suvremeni problemi pruga sjeverozapadne Hrvatske ogledaju se prije svega u zastarjelosti kapaciteta. Vidite, to su pruge gdje su male brzine, a na tim prugama se obavlja relativno veliki prijevoz, naročito putnika. Na primjer, pruga Zaprešić-Čakovec, koja je dužine od 99 km, na toj pruzi se godišnje otpremi preko 3,5 milijuna putnika. Ako tu prugu kompariramo sa prugom Knin-Split, koja je otprilike iste dužine, na pruzi Knin-Split se otpremi godišnje oko 900.000 putnika. I unatoč toga što je ta pruga u lošem stanju, vidi se da je tu putnički saobraćaj dosta značajan. I sigurno je da bi taj saobraćaj bio i znatno veći, da su veće brzine, da su bolji vlakovi na toj pruzi. Krapina. Poslije 100 godina priključka na željezničku prugu, uživanja prednosti što ih je ta činjenica kroz vrijeme iskazivala, ima vezu do Zaboka brzinom primjereno vremenu kada su se rađale ove zgrade gradskog središta. Ovdje stanovnici okolnih naselja presjedaju s vlaka u autobuse. Krapinski krak pruge usluži godišnje blizu 1 milijun putnika. Oni čekaju da se dugovi prema ovoj pruzi, sakupljani desetljećima, jednom namire. Od Zaboka hitamo k Zaprešiću, završnoj točki. Dugi niz godina na tim prugama je rađeno vrlo malo ili gotovo ništa, zbog toga su i te pruge i došle u takvo stanje. Tek u zadnjih 10 godina je nešto učinjeno na pruzi Zaprešić-Čakovec. Ja moram istaći da ove pruge imaju budućnost. One imaju budućnost prije svega u putničkom saobraćaju, a zatim i u prevozu tereta. Planovi razvoja društveno-političkih zajednica, čitave Varaždinske regije, zatim dijela Zagrebačke regije koja gravitira na ove pruge, govore o tome da se na pravcima gdje su položene ove pruge, da će doći do korištenja velikih prirodnih resursa, posebno u dijelu društveno-političke zajednice Novi Marof, gdje su pronađena značajna nalazišta lapora i tufa, a to su osnovne sirovine za proizvodnju cementa. U Zaprešiću pred 100 godina, zahvaljujući njemačkom, nizozemskom, belgijskom, francuskom kapitalu, primamljenu pouzdanom računicom u isplativost ulaganja, prve dvije vicinalne pruge sagrađene u Hrvatskoj, Zaprešić, Zabok, Varaždin, Čakovec i pobočna Zabok, Krapina, spojile su se s pravcem Ljubljana, Zagreb. Uključile se u osnovnu željezničku mrežu. Uz ime vicinalne, što im je davalo niže sporedno značenje u sastavu željezničke mreže, za Zagorje su bile najviše vrste. Izmijenile su mogućnosti razvitka i življenja. U 100 godina mnoga tada nepoznata mjesta postala su prisutna u svakodnevnom životu. Udjelom tih željeznica, sva mjesta što ih zagorske pruge međusobno i sa Zagrebom povezuju, postala su u svakom smislu nedjeljiva cjelina. Logično je da mi imademo u svojim planovima više u dugoročnom planu do 2000. godine, da što se tiče razvoja prigradskog saobraćaja, on je vezan na određena rješenja u samom Zagrebu, jer treba da se prije svega izgradi zapadna zaobilazna pruga kako bi se oslobodili određeni kapaciteti,
a onda ulaganjem u prevozne kapacitete i osposobljavanjem pruge za veće brzine do Zlatar Bistrice, do Zaboka, do Krapine, bilo bi urađeno sve kako bi taj prigradski saobraćaj mogao funkcionirati. Nama je dosta značajan problem upravo čvorište Varaždin. Značajan problem je zbog toga jer tu se godinama nije ništa ulagalo i ovdje, pored velikog putničkog saobraćaja, gdje se svakodnevno otprema i dolazi 4 do 5 hiljada ljudi, taj putnički saobraćaj se odvija na istim kolosijecima gdje se odvija i teretni saobraćaj. Kao što se to radilo i prije 100 godina kada je ova stanica otvorena i kada su faktično saobraćala svega 2 mješovita vlaka na relaciji Zagreb-Varaždin-Čakovec. I u ovom srednjoročnom razdoblju do 1990. mi imamo u programu da se uradi sva tehnička dokumentacija kako bi se u razdoblju poslije 1990. godine izvršila rekonstrukcija čvorišta Varaždin. Glazba Kulturno-umjetničkog društva željezničara iz Varaždina Ivan Mikac godinama je među najcijenjenijima u Europi. Na ponos su željezničarima Jugoslavije. Kad bi tako blizu bar domaćem vrhu bile pruge na kojima rade ovi vrsni glazbenici. S instrumentima kojima održavaju promet, željezničari varaždinske organizacije postižu maksimum. Zagorec odrađuje i uvijek je savjesno odrađivao i vraćao ono što je u njega uloženo i više od toga. Od dana kad je duž trase pronio pojmove o vremenu, vozio školarce, bedinerice, radnike, kumice s opjevanom košaricom, vjerno je stiskao zube, dahtao i izdržao. Kad navršiš 100, misli i čini ne nameću se površnu uhu i oku. Stečena mudrost ostavlja u djelima na krilima pruga čitku priču. Ona govori za slavljenika zagorski cug. Krpaju ga, popravljaju, vozi danas ponegdje sporije nego u najkrepkijim danima. Ne predaje se. Možda se i premalo oglašava sa svojim mukama. Što li je to? Ponos ili vjera kako će ti u starosti dati zasluženo? Dogodit će se promjene. Razumljivo je da se ne može preko noći skočiti iz ove mješavine tehnologija i voznih mogućnosti s kraja prošlog i polovice ovog stoljeća na kraj tekućeg ili čak početak sljedećeg. Ali da bi stigao, moraš uvijek ići. I zato zagorski cug s pravom traži u svom 2. stoljeću stizanje zaostalih i obećanih mu obroka. Izabrati pravo vrijeme znači uštedjeti i vrijeme i novac. Jednom je zagorski cug zakasnio, na početku. Sada svi znamo što je željeznica. Golema odgovornost i u njoj je sve skupo. Ne događa se mnogo toga u trenutku. Zagorska pruga imala je nekoliko razdoblja kada je bila zanemarena. Dobre želje ponekad su potvrđene događajem. Zagorskim željeznicama više sreće u 2. stoljeću.